Evo, za početak smo izabrali jednu simpatičnu izjavu američke glumice Eve Gabor koja kaže da je ljubav igra koja se može igrati u dvoje tako da oboje pobjede. To se na neki način može odnositi i flirt. Dakle, flirt također predstavlja igru koja, ovisno o korištenim strategijama zavođenja, može rezultirati pozitivnim ili negativnim ishodima. Izbor životnog partnera predstavlja jedno od najvažnijih životnih zadaća, pri čemu pogreška u izboru najčešće više koštaju žene nego muškarce. Kao što su kolegice već spomenule, jako je bitno da pronađemo muškarca koji nam pruža materijalnu sigurnost i visoku emocionalnu angažiranost, što jamči veću vjerojatnost za preživljavanje našeg potomstva. Sam prvi susret dvije osoba predstavlja jako riskantnu situaciju jer nijedna osoba ne poznaje skrivene namjere one druge. Pritom najveću i najznačajniju ulogu zasigurno ima neverbalna komunikacija. Ona je jako važna, no često može biti dvosmislena i dovesti do nekakvih pogrešaka u zaključivanju. I kao što ćemo vidjeti češće kod muškaraca nego kod žena. Ipak, muškarci i žene su jednako dobri u razlikovanju zavodničkog i prijateljskog ponašanja. Također, istraživanja pokazuju da muškarci više koriste verbalne strategije zavođenja, dok žene uglavnom koriste neverbalne strategije. I također, muškarci su skloniji žene koje se neverbalno izražavaju percipirati seksualno zavodljivima nego što to one same za sebe smatraju. U skladu s tim provedeno je jedno istraživanje u kojem su postavljene dvije osnovne hipoteze. Prva hipoteza se odnosila na to da će muškarci žensku metu percipirati više seksualno zavodljivijom, dakle onom koji iskazuje više seksualnog interesa, ukoliko koristi neverbalne strategije, nego što će to žene učiniti, a druga hipoteza je govorila da će žene žensku metu percipirati seksualno zavodljivijom, onom koji iskazuje više seksualnog interesa, kada se koriste verbalne strategije zavođenja, nego što će to učiniti muškarci. Istraživanje obuhvaćeno uzorak od 49 muškaraca i 49 žena, podijeljeni su dvije skupine i svakoj skupini su prikazane dvije strategije zavođenja. Prva se odnosila na neverbalnu, druga na verbalnu. I post hoc analizom je kasnije utvrđeno da se hipoteza 1 potvrdila. Dakle, muškarci su skloni neverbalno ponašanje žena pripisati njihovom seksualnom interesu, dok su u razlikovanju verbalnog ponašanja jednako dobri. Neverbalni znakovi su često dvosmisleni, a interpretacija tih znakova leži u pozadini motivacije osobe koja to ponašanje percipira. Budući su muškarci često skloni biti seksualno motivirani, najčešće pri prvom spoju, oni će često nekakve seksualne aluzije atribuirati ženskom neverbalnom ponašanju. Osmijeh i pogled predstavljaju dvije odrednice neverbalnog ponašanja koje su najčešće istraživane. Postoje brojna istraživanja na promatranju osmijeha, tako da primjer žene autostopisti koji se osmijehuju nakon uspostavljenog kontakta očima imaju više pomoći nego one koje se nisu osmijehnule nakon kontakta očima. Također, sam osmijeh sadrži brojne elemente, između ostalog akustične i mimične, i prisutnost tih znakova u osmijehu određuje ponašanje druge osobe. Žene koje su se nakon uspostavljenog kontakta očima osmjehivale su imale više upada od strane muškaraca, jer su se muškarci na taj način procijenili samopouzdanijima, privlačnijima i sami su im se češće osmjehivali, duže ih gledali i to je u konačnici rezultiralo njihovom interakcijom. Dakle, također tu važnu ulogu ima duljina kontakta očima. Što je duži kontakt, normalno osoba se percipira privlačnije. I mi ćemo reći nešto o našem cilju istraživanja, to je bio odgovoriti na pitanja koje znakove ljudi koriste u flertovanju i kako percipiraju njihovo značenje, te koriste li muškarci i žene slične znakove. Proveli smo jedno pilot istraživanje na prigodnom malom uzorku koji se sastoji od 15 studenata koji su pohađali izborni kolegij evolucijske psihologije i svaki od njih je trebao navesti nekakve strategije zavođenja karakteristične za žene i muškarce i procijeniti ih na sljedećim karakteristikama, dakle koliko su verbalne, neverbalne, učestale, neučestale, izravne, neizravne, zabavne, ozbiljne, učinkovite, neučinkovite i kratkoročne, dugoročne. Kolegica Pranić će sada nešto reći o deskriptivnoj analizi podataka. Dakle, sada ćemo malo proći kroz deskriptivnu analizu da vidimo te razlike u flertu između muškaraca i žena. Najučestalija strategija zavođenja koju koriste žene je osmijeh, zatim kosa te usne i online metoda, a muškarci online metoda te zalaženje u osobni prostor. Za online metodu smo dobili dosta visoke rezultate, to je moglo biti posljedica malog uzorka i samo 2 čestice koje su opisivali online metodu, a te 2 čestice su bili lajkanje slika na Facebooku i dopisivanje preko četa.
Sad da malo objasnimo zašto žene najčešće koriste osmijeh. Naime, žene pri prvom kontaktu, nakon kontakta očima, odmah koriste osmijeh kako bi pokazali zanimanje i kako bi im muškarac mogao prići. Istraživanje koje je proveo ženi suradnici pokazuje da muškarci češće prilaze ženama koji se osmijehnu nakon prvog pogleda očima. Kosa je jako bitna u flertanju zato što žene kosom naglašavaju svoje zdravlje. Naime, duga, gusta, sjajna kosa pokazuje količinu vitamina i minerala koju žena ima, a to pokazuje da ona može roditi zdravoga potomka. Najzdravnija metoda koju koriste žene je ples, a muškarci osmijeh. Sad ćemo vidjeti zašto. Dakle, plesom žene naglašavaju oblik svoga tijela, simetriju. Izbacivanjem stražnice i grudi se to najviše vidi, ta simetrija, a njihanjem bokova naglašavaju svoje bokove. Naime, istraživanja pokazuju da je najpoželjniji omjer struka i bokova 7:10, što ukazuje na najveću plodnost žene. Ples također pokazuje i koordinaciju pokreta, što sve skupa s ovim nabrojenim čini dobro zdravlje i dobre gene, što svi želimo naravno za našu djecu. Muškarci osmijehom pokazuju samo interes za ženu i uz osmijeh najčešće koriste malo signala, najčešće je to dominacija i orijentacija tijela. Kada žene imaju ozbiljne namjere, najčešće koriste ruke kao i muškarci. Sad ćemo vidjeti zašto. Naime, ta cijela igra rukama počinje bez fizičkog kontakta. Žene najprije se igraju malo s kosom, rukama, zatim pokazuju zapešće. Bitno je za to pokazivanje zapešća zato što je zapešće najranjiviji dio ženskog tijela. Zapešće najčešće žene pokazuju kada puše ili kada se igraju kosom. Zatim ta interakcija rukama prelazi u dodirivanje ramena, ruku i tako dalje. Muškarci rukama češće koriste direktne dodire, dok su žene više indirektne, više uvijaju kosu i pokazuju zapešća. Učinkovito je isto kod muškaraca što se tiče ozbiljnosti strategije kavalirske manire. Naime, taj sam odgovor na tu ženinu ranjivost je, na primjer, otvaranje vrata, plaćanje pića i tako dalje, kako bi se muškarac pokazao kao pravi zaštitnik. Najučinkovitija metoda zavođenja je online strategija. Tako je barem pokazalo istraživanje, ali mali uzorak, tako da uzmite to s rezervom. Ta strategija je sve češće korištena u modernim društvima, zato što je kontakt više impersonalan, imamo više vremena za razmišljati što ćemo napisati i tako dalje. Ali nije toliko uzbudljiv jer nema fizičke interakcije. Jedno istraživanje pokazalo kako 32% ljudi od 16 do 19 godina češće se udvara online, dok je onih od 20 do 34 godina ima samo 21%. I za kraj da napomenemo strategiju koja je najčešće korištena u kratkoročnim namjerama. Žene najviše koriste isticanje atributa i dotjerivanje, dok muškarci više koriste direktnu verbalnu komunikaciju i zalaženje u osobni prostor. Dotjerivanje lica je jako bitno zato što žene, na primjer šminkanjem, više naglašavaju simetriju lica. Simetrija lica se pokazala kao snažan prediktor zdravlja. Žene također šminkom, na primjer, sakrivaju podočnjake, prišiće i tako dalje, što bi moglo upućivati na neku bolest ili nezdravlje. Zatim, muškarci su od žena više direktni, kao što smo napomenuli, oni više zalaze u osobni prostor i imaju direktne seksualne aluzije. I za kraj, oboje se koriste igranje s predmetima, cilindričnog oblika, na primjer igranjem prstenom ili rubom čaše ili slično, kako bi ukazali na direktne seksualne aluzije. I to bi bilo sve od nas. Hvala.